bir imam hissini iflasını yapmıyor. Almış, onlara da oluyor, konuşsal. Bu da ne? Sıpkıcı, evlilerine, kanalizasyon, havuzi sıpkıcı, to potansiyonu, problema, fenomeni regionu sıpkıcı. Bu tür ilgiler, prensiyonu, kolayın fazla çoğu amazı ikna çaresi. Vi ste svećenik i bolje razumijete od mene funkcioniranje crkve, ja nisam pripadnik niti jedne crkve. Pitanje kanonizacije je pitanje jedne institucije, dakle ja u čuda ne vjerujem, ali oni koji vjeruju mogu raditi što žele, dakle proglašavati, ne proglašavati. Vi znate da postoji komisija, ili postojala komisija međuvjerska, s čim radom ja nisam bio zadovoljan, posebno nisam bio zadovoljan angažmanom Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj, i to sam rekao svojim prijateljima u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Nisam primijetio da su ništa posebno napravili, nisam primijetio da su s nikakvim novim podacima izašli. Kada je trebalo reagirati u javnosti, nisu htjeli reagirati. U Hrvatskoj se stvorilo jedno ozračje u kojemu sam doslovno ja i eventualno još netko smo kritizirali sve ove stvari oko Stepinca. Pripadnici Srpske pravoslavne crkve su uglavnom šutili o tome i nama nisu pomagali puno. Moj stav o Alojziju Stepincu je vrlo jasan, ja sam o tome rekao. On, po svemu što imamo, nije ratni zločinac, ali sigurno nije primjer antifašizma, niti primjer borbe protiv ustaše. Ne želim sad to uopće elaborirati, o tome možete pročitati, napisao sam silne članke o tome. Da mu je suđeno na jednom procesu koji je bio tako kakav je bio, kao što su u to vrijeme bili drugi procesi, to je također evidentno. Međutim, rehabilitacija, odnosno kao što se i ovdje radi, dakle ne rehabilitacija, nego u stvari pokušaj da se ukaže da suđenja nisu bili pravična, a to onda ljudi često poistovjete s time da je rehabilitiran. To su dakle sve još druge teme. Mislim da uloga katoličke crkve u hrvatskoj povijesti je vrlo kompleksna, vrlo kontroverzna ponekad, i bojim se da oko toga nema konsenzusa, i nažalost to je ono što je rekao i ovdje prije u prvoj sesiji. Dakle, mi imamo taj, ja ću vam najbolje to primjerom pokazati, ja sam jednom prilikom predavao pa je jedan student počeo pričati Hrvati katolici. On sam rekao, zašto je vama to, podrazumijeva se da su Hrvati katolici. I on je rekao da se to njemu podrazumijeva. Nažalost, dakle, u Hrvatskoj se počelo to podrazumijevati, kao što vjerujem da se u jednom trenutku i u Srbiji počeo podrazumijevati da su svi pravoslavci. Govorim ovo zbog tog što ja ne mislim da to tako na taj način treba biti, međutim, Hrvatska, odnosno katolička crkva u Hrvatskoj si je uzela to pravo da monopol na, i na patriotizam, i na, što bi se reklo kod nas, domoljublje i tako dalje. I mislim da je tu veliki problem što se svemu onome što ima veze sa crkvom ne može, nažalost, kod nas još uvijek pričati. Mi nemamo dostupne, vi u Vatikanu ne možete u arhive iz vremena Pape Pija XII, vi ne možete u kaptolski arhiv gore u Zagrebu u period, dakle, dok je nadbiskup bio Alojzije Stepinac. I s druge strane, iz crkve ćete često čuti da kritike komunističkih arhiva, tako dalje, međutim, danas je apsolutno lakše doći u komunističke arhive nego u crkvene arhive u Hrvatskoj. I tek kad dobijemo uvid u sve to skupa, onda ćemo dobiti kompletniju sliku. Neće ni tada, dakle nikad neće biti oko toga konsenzusa. Onima koji vjeruju da je Alojzije Stepinac svetac i da nema nikakvih njegove krivice u ničemu, za te nema, nema dakle, tu nikakve mogućnosti da se njih razuvjeri, kao i za one koji gledaju Alojziju Stepincu zločinca, ja mislim da ni tu nema. To je sad pitanje za neke nove generacije, kada će se tome puno manje strasti pristupiti, a mislim da nažalost još uvijek nije vrijeme za to, bez obzira na sve povijesne činjenice, bez obzira na sva istraživanja. Stepinac je proglašen i beatificiran, znači praktično je proglašen svetim. Samo što kad se kanonizira, onda se njegova svetost diže na nivo da je obavezna cijela katolička crkva
da ga slavi kao sveca, a dok je blažen onda je samo lokalno, u jednom i drugom slučaju svetac. Bez obzira kakva je njegova uloga od 41. do 45. i ranije, po kojoj znam dosta i kad bude, ovaj, nije sad prilika da o tome pričamo, katolička crkva prije svega kod njega vrednuje njegovu odanost crkvi nakon 45. kad je on došao u sukob sa Brozom oko nekakvih koncepcija, nekakve možda narodne crkve, u svakom slučaju crkve u kojoj bi komunistička partija imala veće utjecaj, kao što imamo u pravoslavnoj crkvi, u islamskoj vjerskoj zajednici ili u protestantskim manjim crkvama. Stepinac se tome odupro i on je kao takav vjeran i odan vojni katoličke crkve, za njih svetac. A naravno da ovaj, se Srbi ili većina Srba sa tim ne može složiti. Tako da je to još jedno pitanje koje nas razdvaja, a na kojem se onda inzistira kad god je potrebno, ovaj, kad su potrebni sukobi za dnevnu politiku. Ima jedna autorka, židovska Ester Gitman, ona je napisala knjigu u kojoj je po njoj Stepinac svetac. Ja sam malo išao po referencama na koje ona navodi, da vam ilustriram jedan samo primjer te problematike, i on kaže ovako, Stepinac na jednom mjestu kaže, pokrstimo sve, a kad prođe ovo ludilo, svako će već izabrati u koju će vjeru. I mene je interesiralo gdje je to Stepinac rekao. To je Stepinac rekao nekakvom hrvatskom emigrantu, navodno u privatnom razgovoru. Možda je njemu stvarno to Stepinac rekao, ali to i nije nekakav objektivan izvor. A s druge strane imamo izvor koji je potpuno objektivan, a to je pismo Stepinca u Vatikan kad kaže da je pokrstio oko 220.000 šizmatika ili grkokatolika, ne mislim se koji termin, ne ovih, grkoistočni katolik, tako je, ovaj, i kaže, a mogao sam i više, ali je taj narod toliko neobrazovan po pitanju osnovnih istina kršćanske vjere, da ih nisam htio primati bez temeljite priprave. Pa sad imamo ovu navodnu izjavu da ih je spašavao, onda ne bi bilo temeljite priprave, tako da kažem. Tako da mislim da onaj ko hoće istraživati, bez obzira što sam stvarno arhivi zatvoreni, a što nam arhivu u Zagrebu drži čovjek koji tvrdi da je zemlja ravna ploča, a da je ovaj, da u Jasenovcu nije bilo ni ubijanja, a kamoli genocida, iz ovog malog što je ostalo, ja mislim da se može sklopiti jedan mozaik koji baca neku sliku.